Danas ovdje prepuna aktivnost. Danas ćemo pokušati uzorati ove dvije njive, skrezati ih, posijati sve za jedno poslijepodne i sve, nadamo se, prije ove oluje koja je, evo, za petama, malo prije tamo najavljeno nam je olujno nevrijeme, pa ćemo vidjeti. 52 čeka samo da se završi oranje. Naravno, čim je brzina veća nego što bi trebala biti, tu ima crnog dima. Da je manja brzina ne bi bilo, naravno, budući da je, kao što sam već 100 puta rekao, i evo reći 101. put traktor odvrnut na pumpi goriva, ništa s traktorom nije loše, dakle traktor je potpuno u redu. Završio je sad s ovim kraćim dijelom, ide sad na ovaj duži, zato je okrenuo plug. Ide to za sad odlično, negdje ga priguši malo, ali to je neznatno, uglavnom ide, čini mi se ovo je prva ili druga brza, ima malo dima, ali dobro je.
Tu ćemo sad ostaviti koji minut dok ne završimo drugu njivu po koju smo danas došli orati. Ovo je već na pragu, ne znam koliko me čujete, i ova njiva je također zarasla, mada je ova njiva još više zarasla nego ona gore, tako da će ovdje biti vjerovatno problema sad i pri oranju i frezanju ono već plug zaglavljuje. Da samo razjasniti da ovo ne radimo sebi, ovako sebi nikad ne smo ni radili. Ovo je naravno usluga, a tu ne možemo birati kakvi su uslovi i šta ćemo zateći na njivi, kako ćemo ih pripremiti prije oranja. Tako da, evo, sad ćemo vidjeti kako će izgledati frezanje nakon ovog. I naravno, evo, zaglavio je. To ga nervira, ali ne može. Tu nema pomoći. Ova trava non stop guši i nemoguće je orati, ali pretpostavljamo da kako je gazda ostavio nam da ovako njivu oremo, vjerovatno i ne očekuje da ćemo nešto naročito izorati. Pa ćemo mi to samo raditi koliko se najbolje može. To najbolje možda neće biti uopšte dobro. Šta je tu? Najgore od svega je što ovo oduzima jako puno vremena kojeg mi nemamo. Ovo je sad sezona i imamo drugih stvari za raditi. Trava je skoro 70 cm.
trenutno završava ovu njivu. Evo kako je na kraju ispalo. Ovo naravno nije dobro, ali to je najbolje što je moglo se u ovom trenutku raditi. Mi tu nismo mogli ništa, zato smo takve uslove. Šta je tu je? Izgleda da se nalazimo između dvije oluja. Samo iznad nas je ova se nadvila, ali još uvijek nema kiše. Spreman za novi zadatak. Sad sve ovo što si uzoro trebaš frezati. Jel se raduješ ovom frezanju sad? Raduješ se ko, kako se kaže, radujem se ko smrti. Pa dobro, prosušilac se, sigurno će ti biti lako frezati. Pa siguran sam da će se i urediti vrlo dobro. Što ti misliš? Nastupaju 52.45 i Howard rotavator 185 zavota, ali ovo što ostaje iza apsolutno nije dobro. Vidjet ćemo kako će se sijati kukuruz u njega. Onaj tamo dio se puno ljepše uredio, puno je sitnija, tamo neće biti problema sa sijanjem, pa i ovdje čak vjerovatno neće biti. Tako da je bolje nego što smo se nadali, možda još malo dok sunce do kraja dana, ako bude sunca da uvene ova trava i to će biti puno bolje nego što smo mislili da će. To će biti tu završeno. Na kraju nije ispalo toliko loše. Vjerovatno će sijanje proći bolje nego što smo mislili. Tu je sad velika trava koja je ostala, da vidimo kako će je riješiti. Poravno je prilično. Proći ćemo za još jedan put. Tu je stvarno najveća trava bila, najviše je plug vušljen.
ostalo je još ovo malo da se pofreza, to će biti kraj, ostaje ovaj klin. I onda ćemo pokušati posjeti. To je uglavnom to. Sad ćemo vidjeti stižemo li ovo i posjeti cijelu kukuruz za silažu. Unutra je sjeme, sad se već ne vidi. 8 sati. 8:05. Mrak je već pao, ali ne odustajemo, palimo svjetla i idemo. Prvo sijanje 2025, danas je 21. april. To su novi farovi na Zetoru. LED. Lampe se gore, znači ide. Idemo tamo vamo. Ovo sad ide jako brzo. Jedan od najbržih poslova, to je sijanje kukuruza. Previše vliješti, ovako nije baš uživo. Svjetla su uživo puno ljepša. Pola 9. Evo ovo nas je neko pripazio. Sad možemo normalno raditi. Zapravo ne neko, već carevi iz EDN, svijet metala, visoko. Evo jedan veliki pozdrav. Ovdje smo se brinuli kako će sijat zbog ove trave koja je ostala nakon trezanja. Ali evo čini se da sije dobro. Izgleda da je nestalo sjemena. Nestalo sjemena. A dok je stao? Gotovo, završeno.
5 do 9. Dobro. Ne mogu se nagledati ovih svjetala kako sad svijetli. Hvala na svjetlu. A do sljedećeg gledanja, lijepan pozdrav.